U nedelju nas čeka drugo kolo, drugo je HNL, dolazi nam u nedelju Dinamo, igramo na glavnom stadionu na Poljudu, nažalost bez gledatelja zbog korone. Sve o svemu mislim da vježbali smo one stvari koje nisu bile dobre na Kantridi iz prvog kola. Mislim da se polako i kompletira momčad, neki igrači nisu imali pravo nastupa u prvom kolu, tako da ništa, mi idemo dalje našim ritmom. Pozitivna je atmosfera u momčadi i pokušavamo se pripremiti za njih najbolje što možemo. Šta očekujemo od ove utakmice? Mislim da ako pokažemo igru koju treniramo, ako se što prije uigramo kako treba, da se možemo nadati jako dobrom Hajduku 2. Mogu reći da komunikacija je možda unutar momčadi, znači taktička komunikacija, još uvijek nije na vrhunskoj razini, uigranost traje, znači treba vremena, neki igrači su se priključili momčadi tek tjedan dana prije početka prvenstva, neki su bili možda malo i ozlijeđeni, neki još uvijek trebaju novo, koji su došli igrači, razumjeti cijeli stil igre i sve zahtjeve, tako da radimo na tome svakodnevno. A Dinamo, kao Dinamo, ne znam, nismo baš puno gledali previše šta oni rade. Znamo da su igrali još u mladoj ligi prvaka, tako da nikad ne znaš koji momčadi će oni doći na natjecanje. Ali ono što sam vidio, uvijek kad igraju s Hajdukom, poštuju Hajduk maksimalno i tako da uvijek dolaze u nekom najjačem sastavu. To je nešto što mi priželjkujemo, želimo uvijek igrati protiv najjačih protivnika. Mi apsolutno gledamo sebe i pokušavamo uvijek nametnuti našu igru i naš ritam, tako da ćemo to napraviti protiv Dinama. Nismo još odredili sastav koji će početi. Mislim da mi iz dana u dana gledamo kako igrači na treningu se ponašaju, a sada B momčad je tako posložena da mi možemo do zadnjeg trenutka čekati koga ćemo staviti u sastav. Ovisno tome ko će taj dan biti u najboljoj formi, njega ćemo staviti. Neki koji su došli su već prihvatili ritam, neki još uvijek traje malo vremena, neki su zbog kondicijskih razloga, neki zbog taktičkih razloga, neki su malo bili ozlijeđeni. Tako da je sve nekako planirano u nekom procesu koji ide i mi ćemo tek na kraju polusezone podvući crtu i vidjeti. Znači ništa ne znači iz tjedna u tjedan kad se ko priključi, bitno je da su oni u optimalnom stanju kad počnu igrati za B momčad i da dobe onda pravu priliku. Pa da, već u drugom kolu derbi s Dinamom, veliki derbi s druge momčadi. Dosta rano se srećemo, možda najranije ikada, otkad su druge ekipe, ali naravno idemo na pobjedu, mi nebitno kada. Naravno, jako zanimljiva utakmica, šteta što neće biti gledatelja, to je veliki nedostatak nama, ali pokušat ćemo dobiti za naše gledatelje koji nas gledaju pred ekranima. Spremni smo za nedjelju, spremali smo se ovaj cijeli tjedan, iako do četvrtka nismo znali hoće li se utakmica odigrati, ali mi smo svejedno spremni za nju i naravno da ćemo u nedjelju sve od sebe da dobijemo to. Uigrani smo, iako smo pomladili dosta momčad, dosta se igrača promijenilo, ali idemo na pobjedu kao naravno i svaku utakmicu, a pogotovo na derbiju.